Kao što ste vi vjerojatno primijetili, više medija je ovih dana objavilo koliko stotina tisuća eura Tomašević kroz sredstva građana grada Zagreba je podijelio de facto udrugama koje vode ili u kojima su značajni predstavnici članovi stranke Možemo. Jedna od takvih udruga sasvim sigurno je udruga Domino, nositelja liste Možemo na europskim izborima Gordana Bosanca. Ta udruga je samo u ovoj godini od grada Zagreba dobila 100.000 eura, a garancijom grada u sljedećoj godini i u godini nakon te dobit će svake godine još 85.000 eura. To znači da će Tomašević de facto svom istaknutom članu Gordanu Bosancu iz udruge Možemo, iz udruge Domino, iz stranke Možemo dodijeliti 250.000 eura građana grada Zagreba iz gradskog proračuna. To je samo po sebi konflikt interesa, sukob interesa, no ono što je još sumnjivije, ako pogledate poslovanje udruge, način na koji se taj novac troši. E sad, gledajte poslovanje te udruge, ja sam to malo proučavao. Imate situaciju da je ta udruga ima ukupan prihod otprilike od 700.000 eura. 700.000 eura u 2023. godini i najveći dio tih sredstava je upravo iz donacija privatnih osoba. To se poduplalo i više nego poduplalo od onog perioda dok oni nisu bili na vlasti u gradu Zagrebu. S druge strane, skrivaju se donatori i financijeri te udruge. Ali s treće strane, ono što je posebno indikativno, to očito nije nikakva neprofitna udruga, nego izrazito profitabilna udruga, jer im je na računu ostalo čak 113.000 eura. No, cijela priča je sumnjivija sa time što se 70% rashoda troši na ostale rashode i ostale usluge. Moje pitanje je kako je to moguće. Dakle, 403.000 eura se troši na ostale usluge, a 75.000 eura od ukupno 683.000 eura se troši na ostale materijalne rashode. Dakle, dok sve ostale udruge pod rubrikom ostali rashodi i usluge imaju mizerne postotke, 1, 2, 3, 4%, njima je to 70% rashoda. Dakle, 70% novaca udruge troše na rubriku ostalo. S time očito ne financiraju programske aktivnosti. Moje pitanje je, jer tu ima elemenata za nesavjesno trošenje sredstava. Ako ima elemenata, također moram pozvati pravosudna tijela, jer očito tu nešto ne štima, da istraže i taj konkretni slučaj. A ključno je pitanje za Tomaševića, koji se voli hvaliti transparentnošću, dakle, Tomislav Tomašević se itekako voli hvaliti transparentnošću, kako su oni jako pošteni, zašto stotine tisuća eura iz gradskog proračuna, novaca građana grada Zagreba, dodjeljuje svojim prijateljima i suradnicima iz stranke Možemo kroz njihove udruge. Zašto to radi?